Zastupnički dom parlamenta Bosne i Hercegovine nije usvojio prijedlog izmjena i dopuna zakona o javnom RTV sustavu u drugome čitanju. Protiv su bili zastupnici iz Republike Srpske, te nije bilo entitetske većine za usvajanje zakona. Iz SNSD-a ranije su najavili kako neće razdvojiti amandman Staše Košarca, predsjedatelja kluba zastupnika te stranke, koji se odnosi na raspodjelu sredstava od marketinga i RTV pristojbe. Suprotna stajališta zastupnika u predstavničkom domu o kvaliteti ponuđenih izmjena zakona o javnom RTV sistemu, no uglavnom saglasni kako je riječ o najboljem mogućem rješenju u ovom trenutku koje će osigurati stabilizaciju u funkcionisanju javnih emitera. Apeluju na kolege da zaista budemo ozbiljni, da podržavajući zakon čiji su sastavni dijelovi i amandmani koje je predložila grupa poslanika, podrže i time barem u ovoj godini eliminiramo mogućnost urušavanja BRT sistema.